Danas ću vam pričati priču Pismo iz Zelengrada. Poznajete modru šumu, zlatna sunca, uvijek punu cvijeća, punu ptica, skakutavih vjeverica, krošnja šumnih kao more, kad je vjetri rašumore. Tu, u šumskoj modroj sjeni, Zelengrad se tih zeleni. Zvjerke, ptice u njem žive, crvenperke, zebe sive. Svakog jutra s grana bora zvone glasi ptičjeg zbora. Netko sjedi, netko radi, poštar zeko kupu sadi. Zečići mu beru cvijeće, zečica već tortu peče. Krojač lisac šije hlače, lija zove na kolače. Vjeverice kavu piju, kraj duplje leđa griju. Crni vuk se grmljem skita, divlja svinja knjigu čita. Pred kućicom mrkog mede, medvjedići gladni sjede. Medvjed mrkan drva cijepa, medvjedica djeci tepa. Već se ručak fini kuha, prijat će vam krepka juha. Noću sniva šuma plava, u krilu joj mjesec spava. Brbljivi vjetar lišće krije, srebrn potok s njim se smije. Ali jutros iznenada drhti srce Zelengrada. Tek što zora stjenju pali, razžalošćen gavran javi. Bolestan je potok plavi. Naslutio je veliki jad, probuđeni Zelengrad. Ustale su ptice, zvijeri, cijela šuma zatreperi. Zaplakala kukavica, rastuži se vjeverica. Trče mravi, pčele lete, oštrih osa krenu čete. Iz brloga ispod brijega pospani se medvjed gega. Divlja svinja za njim juri, mladunče se uz nju žuri. Hita lija i vuk crn naletjeli na skrit trn. Vuk je odro kudrav rep, a lisica kaput lijep. Već su blizu miš, mišica, stara žaba i lasica, a za njima puž puzigor dopremio pužji zbor. U šikari svu draču susreli su i kornjaču. Jež već čeka na obali, ježići su uz njeg stali. Što je, svi zaviču. Što se zgodi potočiću? Zašto više bistar nije? U trbuhu što li krije? Mutna oka potok jeca, njegova se guše djeca. Srebro repke ribe male u strahu su isplivale. Pastrva se uvis baci, na sve strane bježe raci. Iznemogli natrag puze, u očima kriju suze. Kućica nam sa svih strana u vodi je zatrpana. Tad se začu bolan jauk, tiho plače voden pauk. Nema traga paučici, nestala je u bujici. Žabići mi svi su mali, negdje sami otplivali, uzdahnula tužno žaba. Za plivanje ja sam slaba, potočića žao mi je, nije blistav kao prije. Brzonožac potok stenje, do obale on se penje, pa se spušta, pa se svija, vrt loži se i previja. Leđa mu se šumna grbe, žalosne su uz njeg vrbe. Na srce im tuga kapnu, šumskom zboru tiho šapnu.
potok mutan jedva teče, u njem je silno smeće. Sinoć ga u stresak lom dovezao kamion. Što li sada učiniti? Tko će potok izliječiti? Svi se stisli ispod hrasta. U čuđenju žagor nasta. Potočiću pomoć treba. Bolest strašna njega vreba. Pomozimo brzo sada. On je srce Zelengrada. Ako ovo smeće ode u kristalne riječne vode, što će tada s rijekom biti? Nečist će je zamutiti, a od svega bit će i gore, obolili još i more. Zaprinuti svi već rade, smeće silno brzo vade, i na kraju teška djela, cijela družba u hlad sjela. A na sagu zelen šume tužno strše stare gume. Kante, boce, trulež, krpe i cipela starih hrpe. Na sve strane masne boje u bačvama crnim stoje. Ružan otpad što ga grad baci, ambalaža i madraci, staro suđe, cijevi, peći i kotači, manji veći, hladnjak, stari, šuplja kada, sve u srcu Zelengrada. Raznih stvari, cijele vreće, razbacano gradsko smeće. Potok srebrn već se smiješi, sunce zlatno njega tješi. A životinski šumski zbor zaključio dogovor. Silno smeće svi će sad vratit opet u sam grad. Kad ga ljudi tamo vide, nek se malo bar postide. Po poštaru brzom zecu pozdravit će samo djecu. Ona neka uvijek znadu, veselje su Zelengradu. Gdje god krenu, gdje god odu, pazit će na prirodu. A odraslima pismo ovo, da upamte svako slovo. Zelengradsko vijeće piše: ne bacajte smeće više, u šumi mu mjesto nije, u njem se bolest krije. Odnijet ga valja s mjesta za posebna zato mjesta. Čista voda zdravlje daje, bez nje svaki život staje. Zato čista stići mora, do njedara modra mora, da u moru život cvjeta, ono hrani ljude svijeta. Bistre vode, zelen šume, života su jedra pune. Razmislite svi o tom, i vaš i naš, to je dom. Kad grad velik pismo primi, sav protrne u tišini. U pravu je šumsko vijeće, nek u šumi raste cvijeće. Svatko čistu šumu voli, ne treba joj zarad boli. Radosne su ptice zvijeri, potok srebrn zdrav treperi. Sa zelenih gorskih grana šumi šuma razlistana. Čiča Miča, gotova je ova zelena priča.